igračkom tržištu ćete imati jednaku poziciju i moći ćete usklađivati svoja prava sa radnima koji znalazite njemačke i češke. Dobro što vas sljeduje, nadamo se da ćemo ove godine napisati ugovor. Imamo pobjednicu izložbe, Božidar Domitran. Kako je na ove tekste ide? Pobjeda je njena, kako se zove Elena, uzdajivača Božidara Domitrana iz Martinšćine u Krapinsko-zagorskoj županiji. Jedan od najboljih pjesa, možete svi upati u ovom svečanom trenutku. Krava se zove Elena, dala je u dvije lokacije, znači prosječno je dala 10.000 i ne znam nešto litra mlijeka u lokaciji. Koliko imate krava na farmi? 68 krava i 40 nešto pomoći. Kako je danas u mljekarstvu? Jako loše. Cijena mlijeka? Loše. Troškovi su otišli gore, jel to prati otkupna cijena mlijeka? Ne. Digni se neki 10-15 lipa, a hvali se da su digne jedno. Može li država pomoći, odnosno ministarstvo? A može, može ako hoće. Pa da nas podupre na neki način. Bilo kako da novčano, bilo kako da nas podupre u reprezentaciji javno, bilo čemu. Vi dugo držite ovu brojku od oko 70 krava? A držimo već zadnjih 20 godina. Ne smanjujete? Ne. Neka računica koliko dobijete po litri mlijeka, se to pokrivate ili su to gubici? Momentalno se pokrivamo s tim da je količina mlijeka. Nije prosječno je 29 litara po stvari. Onda radimo. To je iz Austrije porijeklo? Da, sve su i Njemač i Austrije porijeklom i stalno genetski testiranje tikovi, preporuka varenja i tako. Imate dosta zemlje za proizvodnju vlasnik hrane? Vlastite zemlje ima negdje oko 50 hektara i 70 hektara u najmu. To je knap za u Zagorju. U Zagorju. U Zagorju, po Briginu. Puno, hvala, ime prezime, smo. Božidar Domitran. Domitran, da. Mjesto je? Iz Krapinske zagorske županije, Martinšćina. Martinšćina. Zlatar. Hvala lijepo.